Ponedjeljak 29. juna na svetkovinu Svetog Petra i Pavla u katedrali Presvetog srca Isusova u Sarajevu, nadbiskup metropolit Vrh Bosanski, uzoriti kardinal Vinko Puljić, zaredio je 10 đakona za svećenike tokom svečanog misnog slavlja. Četvorica su ređeni za Vrh Bosansku nadbiskupiju i šestorica za Franjevačku provinciju Bosnu Srebrenu. Koncelebriralo je 70 svećenika. Nakon što su rektor Katoličkog bogoslovnog fakulteta Univerziteta u Sarajevu prečasni Josip Knežević i meštar Franjevačke teologije fra Danimir Pezer predstavili kandidate za svećeničko ređenje, kardinal Puljić je uputio prigodnu propovijed. Evo, dragi ređeni, vi ćete danas ovim svetim redom postati dionici tog zajedništva crkvi. Svetim redom postat ćete braća u prezbiteratu, braća u Kristovom svećeništvu. I to je dan. To nije dan. I taj dan na poseban način treba vrednovati. Kao biskup ove mjesne crkve istinski Boga, Bogu zahvaljuje. Nakon svih kušnji koje ova crkva prolazila, prošla i prolazila, da ipak doživljamo ovaj dan. Zato i vas gledam kao dar crkvi. Ali ne samo dar mjestnoj crkvi, nego vama, bratima, dar provinciji. Ali i dar župskoj zajednici iz kojeg ste nikli, a na poseban način dar obitelji. Jer to je posebna čast obitelji da Bog nekog zagleda i zavede, povede za sobom. I to je sigurno dar. I htio bi u nama probuditi vrednovanje tog dostojanstvenog dara koje doživljava i obitelj, i župa, i mjesna crkva i redovnička zajednica. Ali, i vi osim, što budete svjesni tog dara, dostojanstvenije ćete ga živjeti. Zato sam Bogu zahvalan da kroz sve kušnje doživljavamo i ovaj dar. A vama čestitam na vašoj hrabrosti da reknete Bogu, evo, sad ste to javno. Zašto je hrabro? Zato što to znači ići protiv struje, jer ovaj svijet nameće druga mjerila, mjerila uživanja, koristoljublja, mjerila imati i trošiti. Vi birate jedno drugo mjerilo, ono Isusovo, najprije tražite kraljevstvo Božije, a sve ostalo će. I zato vam čestitam, ako ste taj element svjesno i odgovorno izgovorili, velika je to hrabrost, kako papa poziva mlade, da imaju hrabrost i plivati protiv struje. Uvijek tu papinu riječ i vama govori, imajte hrabrost i plivati protiv struje. Nismo mi svećenici imuni od ovog javnog mnijenja koje je agresivno i ne da misliti, pere pamet i znači se oduprijeti, velika je to snaga vjere. Ali, odmah vas želim upozoriti, nije učenik nad učiteljem. Čuli ste, Petar koji je izabran da bude prvi, prva tako se, odmah na početku crkve proživljava kušnju zatvora, zatvorilo se, ali još nije došlo vrijeme. Zato ga gospodin izbavio. Ima tu jedna tajna.
Svi smo mi ljudi krhki i skloni prepasti se opasnosti koje se znaju nabiti nad nama. Danas, živeći u ovoj zemlji, jednostavno svi mi, politika, svjetska i domaća, nameće strah nestaće nas. I nije se lako dopriti tom strahu. Ali ljudi mogu kako hoće, ali neće dokle hoće. Nije kraj onda kad moćnici svijeta govore, nego je kraj kad Bog kaže da je kraj. Zato vas hrabrim danas u Petrovoj vjeri, da imate hrabrosti unatoč svih tih ovo svjetski strahom, ljudski strahom, gledajući svoju ljudsku krhkost, imate vjere pouzdane u Gospodina. Kamo ćemo, Gospodine, od tebe? Ti imaš riječ života vječnika. Dragi vjernici, ako budete tako ispovijedali tu vjeru, nećete promašiti život. Onog trenutka, kad povjerujete mišljenju javno, bolesno, trulo, bit ćete frustrirani i prazni. Nije problem što ćete vi sami biti frustrirani, već ćete frustrirati sve oko sebe. Bit ćete ljudi koji samo mrmljaju, nezadovoljni, svakoga krivi. Evo, to su ti ljudi promašeni. Zato vas hrabrim danas na dan ređenja. Zagumite Krista, vjerujte njegove riječi, nećete promašiti. Zato vas hrabri, nemojte mjeriti svoje svećeništvo mjerilima materijalne koristi ili ovozemaljskih užitaka. Mjerite Isusovim riječima, upravo povjerenjem. Ti si Krist, Sin Boga živ. Ispovjedajte tu vjeru i riječima i djelima. I to svjedočite narodu. Možda ćete doživjeti bolu da neće vas čuti. Ali kao što je Pavao doživio na kraju svog života, trčao sam, nisam uzal. Vjeru sam sačuvao i upravo tako spavao, hrabro da idete za šetku svog života. Koliki će biti, koliko će trajati, neka bude uvijek Boži. Nakon propovjedi uslijedio je obred ređenja. Sancte Petri et Paule, ora te pro nobis, Sancte Andrea, ora pro nobis. Za vrh bosansku nadbiskupiju kardinal Puljić je za svećenike zaredio velečasnog Stjepana Didaka iz župe Svetog Josipa Radnika Turbe, velečasnog Vedrana Lešića iz župe Uzašašća Gospodinova Novi Travnik, velečasnog Andriju Lukanovića iz župe Svetog Ante Padovanskog Lukavac i velečasnog Ljubu Zeleniku iz župe Presvetog Srca Isusova Prozor Rana. Za svećenike za Franjevačku provinciju Bosnu Srebrenu kardinal Puljić zaredio je fra Ivana Jakovića iz župe Svetog Ante Padovanskog Vukanovići, fra Marija Plavčića iz župe Svetog Juraja Mučenika Vitez, fra Emanuela Radića iz župe Uznesenja Blažene Djevice Marije Uskoplje, fra Ivicu Radića iz župe Svetog Ivana Krstitelja, Kraljeva Sutjeska, fra Božidara Štrkalja iz župe Uznesenja Blažene Djevice Marije Jajce i fra Ivana Tučića iz župe Uznesenja Blažene Djevice Marije Rama Ščit. Agnus Dei, qui tolis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tolis peccata mundi, miserere nobis.
Christe audi nos.